Dobro, prvo moram reći da inače efekti određenih poteza u anketama se ne vide odmah, nego tek nakon mjeseci nešto dana. Drugo, da imamo sad ponovno situaciju da imate jednu anketu koja se radi 20 dana i koja već, dakle, sad drugi, treći mjesec za redom pokazuje naš rast, dakle, zaustavljanje pada i rast, a sad ova druga malo kaska i inače smo, kad smo analizirali, jer mi ne gledamo od mjeseca do mjeseca, gledamo analitiku od 2020. nadalje i kako se kreće ta fluktuacija, vidimo da se to vrlo često događa, ne? Da ova jedna kasni za drugom u rezultatima mjesec, dva. Ok, to možda i sad slučaj, možda nije. Međutim, bez obzira na to, ne mislim da se radi o tom efektu. Mislim da je upravo ovo, da smo mi taj neki pad koji smo imali zaustavili, da sada imamo rast i nadamo se isto tako i sve ćemo uložiti u to i da tokom kampanje rastemo kako bismo doprinijeli u što većem dijelu budućoj parlamentarnoj većini. To je ono što je naš cilj i mi smo ga jasno komunicirali. Jednako tako, mi smo jasno rekli koja je taktika da se to napravi. Smatramo da je dobro da se ide u barem dva bloka, dva ili tri. Smatramo da je dobro da ti blokovi imaju međusobne točkaste koalicije kako bi se maksimizirala izlaznost, ali isto tako je važno, nemojmo to zaboraviti, da svi oni koji su od centra na lijevo imaju zaista izbor. I jasno je da postoji velik dio građana koji, mislim velik, ali postoji dio građana, recimo to tako, koji posebno na ljevici imaju, kako da kažem, istančan ukus i ne žele dati glas nekome koji je u eventualnoj koaliciji jer mu bilo vrijednosno, ideološki ili zbog nekih postupaka koje je imao, ne odgovara kao političar, političarka ili kao stranka. Zato je važno da ti glasovi ne propadnu, da ti ljudi ne ostanu doma, što bi se dogodilo da je samo jedna velika koalicija, nego da postoji još jedan blok za koji ljudi centralno lijevo mogu glasati. Ja? I to, ja mislim, da će maksimizirati i izlaznost, ali i spriječiti propadanje glasova.